compagno in cimbello domiciliato in Ivieste diplomati, e mai grad Repubblica unica e nauta ciuva di svoi slobodu, mia costena la dinara leggi novi punto da interessa. Maxima Dubrovačka Repubblica i danas stoi in questa nauzidina matreja velovrijena. Sloboda se ne prodaje i da svoj zlato svijeta. Dubrovnik je bio otočić koji je naseljen početkom 7. stoljeća, a kasnije je morski kanal nazivan tako da se spojio s kopnom. U 13. stoljeća postojanja, grad i njegovi građani poseban su primjer čvrste i inteligentno vođene državice, snažne pomorske i trgovačke sile u europskim mjerilima. Katolici su. Od 10. stoljeća imaju biskupiju i svog zaštitnika, Svetog Vlahu. Već u 11. stoljeću imaju borbenu mornaricu. Polovicom 12. stoljeća su snažan pomorski trgovački grad. Engleski kralj Richard Labieksesa, vraćajući se s križarskog pohoda krajem 12. stoljeća, zaustavio se u Dubrovniku i zahvalan što se spasio od Oluje, dao je Dubrovčanima novac, kojim su počeli graditi katedralu. Svjedočanstva povijesti i kulture tog bijelog kamenog grada su mnogobrojna. Od 13. stoljeća ima svoj gradski status, temeljni zakon u 8 knjiga, te osim arhiv. Grad se počinje graditi planski, u urbanističkom nacrtu, unutar čvrsti zidina kojega čuvaju od čestih napasnika. Od 1317. u gradu je ljekarna, najstarija u Europi, koja i danas radi. U nju vlastiti novac. A polovicom 14. stoljeća grade Dubrovčani prvu bolnicu i karantenu za dozvole i putnike. Krajem 1. stoljeća Dubrovnik postavlja u Sirakuzi na Siciliji svog prvog konzula. Njih će početkom 19. stoljeća biti 80. I predstavlja grad i republiku u svim značajnim rukama Europe i svijeta. Simbol gradske autonomije i slobode, King, srednjovjekovnog lice za Orlanda, podiže se na prvu godine 1418. Polovicom 15. vijeka prva javna škola, dom za nahoća, javni vodovod i famozna onostriva česma. 1454. završava posljednji rat koji Dubrovčani vode. Nakon toga su genijalnom diplomacijom uspjeli sačuvati slobodu, neprestano jačajući trgovačku mornaricu i republiku uopće. Ulazni državi Ninčeca, Bokar, Rebelion i Palača Sponza, Tarinarica, niču u 15. i 16. stoljeću. Slikari i književnici svjedoče o kulturi bogatog srednjovjekovnog grada. 1667. katastrofalni potres porušio Dubrovnik, a požari su uništili već porušeno. Mnogo je ljudi poginulo, no Dubrovnik se opet diže i gradi. Vlasti, trguje i vlada morima. Bizant, Venecija, Normani, Sarceni, Raški vladari, Omiški gusari, Turci, Austrijanci, Francuzi pokušavaju kroz stoljeća vladati Dubrovnikom, ali ne uspijevaju.